Dobrodošli u Široki Brijeg. Nalazimo se na jednoj prekrasnoj lokaciji. Sunce udara 35 stupnjeva. Ispred nas vidite velike komade stakla. A malo okolo, standardno, smeće po običaju. Razasuto. Kome je godilo, postavljao ga je svako na najbolju poziciju za sebe. Dole naniže, vidite, izvlačio se boksit. Znači, bila je tu ruda boksita. A ovo? Ovo je standardno. Gori smeće koje je jednostavno bilo teško odvesti na deponiji. Pa su ljudi, znači, iskoristili deponiji ovu lokaciju iznad mjesta Trn. Ubacivali svoj otpad. I kad se fino nakupilo, jednostavno zapalilo. Tko je zapalio, ne zna se, ali gori pravo, vidljivo je iz svakog ćoška Širokog Brijega. Dim se lijepo nadbio, evo vidite, prekrasna modra boja neba. No, nema potrebe da se mještani Trna brinu uopće, jer jednostavno na svakom koraku nalazi se ljekarna koju će oni moći uskoro i posjećivati. Neće im bar biti daleko ići u Mostar ili neka okolna mjesta. Gledajte ovu ljepotu. Eto, ovaj, znači, naš standardni Široki Brijeg. Gdje mnogi uživo izgleda paliti vatru na ovoj vrućini. Evo vidite, smeće je na više lokacija, ne samo na jednoj. Od građevinskog do kućnog otpada. Evo ima čak i drva, ako nekom treba za zimnicu. Ovdje dole vidimo staklo. Staklo koje doslovno isijava svjetlost i odbija ga u šumu. Prizor koji upravo prikazujemo, sam priroda, običan nekakva priroda, a ovo je ispred nas, gledajte taj dim. Mislim da se uklopio u ovu prirodu od svega. Mislim, uklapa se s godinama u našu kulturu ovakav neki dim, koji je svako malo nad Širokim Brijegom. Unutra doslovno gore gume, gori smeće. Tko će izgasit, ne zna se. A tko je palio, ne zna se. A što će se dogodit, zna se. Dogodit će se ekocid. Evo nas iznad samog mjesta požarišta. Miris, smrad, ne znam kako ga opisat. Ne mogu vam prepričat. Osjeti se nešto poput Goodyear, Michelin, Nakohama. Tako neki slični guma. Gledajte. Evo malo i vjetar puše. Raznosi na sve strane.
me se raznosi oko nas, doslovno. Zajeba, di se čovjek ne može. Puca na sve strane, uhvatilo je baš pravo. Sa ovog dijela s kojeg upravo gleda, imam osjećaj kao da je mrak van. Koliko sedim nadvija danas, evo pogledajte. Mislim, ne vidi se doslovno nebo. A ovo dole. Hoće li ikada itko odgovarati za ovakve gluposti što rade u Širokom Brijegu? Postoje li inspekcija koja će to nadgledati i sprovoditi zakon, raditi svoj posao? Do dana današnjeg ona ga nikad odradila nije. Će li ovo biti možda pokretač nečega? Sumnjamo. Sve dok netko od njih ne nastrada. Možda će razmisliti. Mislim, nije mi jasno kako građani uopće sve to gledaju i tako dozvoljavaju ove stvari. Vatrogasaca trenutno nema. Kao što možete vidjeti, sve je prazno. Iako je ovdje jedno vozilo s kojim oni pokušavaju gasiti. Ali ovo je nemoguće s jednim vozilom. Kanadere nemamo, helikoptere nemamo. Zapravo ima jedan helikopter, gospodin Dodik. Mislim, Dragan Čović je dosta blizak s njim. Možda bi on mogao urigirati na to da za ovakve slučajeve se može iskoristiti. Evo čujemo i... Evo dolaze. Dolazi vatrogasna postaja Široki Brijeg. Jedno je vozilo na terenu. Sve je spremno za gašenje. Evo ga, uspijevaju koliko mogu dohvatiti, nije puno, ali dobar dio su riješili. O, čak smo se mi malo namočili. Vlaz leti stvarno daleko. Na bravo, dečki. Uspijeva dobavi do dole, odlično. Bravo. Moramo napomenuti jednu žalosnu činjenicu. Oni su malo prije otišli po vodu. U blizini nema niti jednog hidranta gdje bi oni mogli natočiti da je što bliže i kako bi mogli prije doći na mjesto požarišta. Znači, morali su ići u svoju postaju koja je u centru Širokog Brijega i na taj način napuniti cisternu vodom i doći ponovno do ovdje, što im je trebalo skoro pola sata. Ali ne odustaju. Svaka čast. Gradonačelniče Kraljeviću, nadam se da ćete pogledati ovaj video i shvatiti o čemu pričamo, što pišemo već godinama. Koju muku muče ne samo vatrogasci, nego i građani ovoga grada. Evo jedan prizor koji se ne vidi.
sebe vidite dugu. Slikovito rečeno možemo kazati da su ovo neki pederi za palo. Marinko, daj molim te, reći sam šta se ovdje dešava. Evo šta će se, nema, sve se vidi. Priloženo. Ok, vidimo, znači tu se radi o gumama, tu je i nelegalno odlagalište i otpada. Od kada ste ovdje, kada ste stigli? Sat vremena, dobili smo poziv oko 3 sata i ovdje smo, ne možemo puno napred, gasimo da se ne proširi, ali ovo je velika količina guma i ko zna čega još. I češće se događa za ovu gore. Češće, misli na ovoj lokaciji ili na više lokacija? Pa na više, na, ovdje najčešće na ova predija, ovdje što kako se već zove. Znamo da imate veliki problem i sa opskrbom cisterne što se tiče vode. Imate li ovdje negdje u blizini kakav hidrant? Mi idemo, nije nama daleko tu do ovoga našeg vatrogasnog. Mi možemo vodu brzo dopremiti, ali mi sad s ovom vodom ne možemo ništa ovdje učiniti. Trenutno ste sami ovdje, ostalo nije, znači bilo potrebe, nije... Ima potrebe, ima još jedna cisterna u pripravnosti, jedni su nam ljudi na terenu u Ljubuško. Gori, gdje ste upoznati... Kod Kravica, čuli smo upravo. Da, još smo s jednom cisternom dobili na istu noć. Evo, mi ćemo ovo sanirati, nema tu velike... Planirate ovdje ostati dok se ovo ne završi? A vidite, ovo stvarno je ružno. Ko ima ovo vidi, dovoljno je sve ovo da se događa u nas, to gori. Nije dobro ni za vas, pa naravno, ni za ostale građane. Vidi ovdje koja je to, može se reći, ekološka katastrofa. Ne vjerujem. Recite što preporučujete našim čitateljima ako uoče ovakva požarišta? Da što prije dojave broj vatrogasnog ili na 1, 2, 1 ili